Informacije čekaju u kratkoročnom ili radnom pamćenju da ih se kodira i prenese u dugoročno pamćenje. Različiti su načini kodiranja. Možemo svjesno ponavljati sadržaj u radnom pamćenju, to nazivamo ponavljanje radi održavanja, ili nastojati sadržaj kodirati u dugoročno pamćenje kada govorimo o elaboracijskom ponavljanju. Evo još jednog pokusa za vas. Pročitat ću vam sada listu s nazivima životinja. Nakon što listu pročitam, vi ćete na papir napisati sve nazive životinja koji se sjećate. Pripremite papir, olovku. Jeste li spremni? Slušajte. Medvjed, žirafa, vuk, muha, jelen, sob, gorila, slon, žaba, puž, kornjača, morski pas, mrav, sova. Sada zapišite sva imena životinja kojih se možete sjetiti.